U Gornjoj Jošanici kod Foče obilježena je 30. godišnjica od zločina nad 56 mještana srpske nacionalnosti. Njih su na Nikoljdan 92. zvjerski ubili pripadnici takozvane armije BiH iz Goražda. Preživjeli mještani Jošanice prisjetili su se velikog stradanja Srba na Nikoljdan 1992. godine. Neprijatelj je napao iznenada. Ubijeno je 56 Srba, a najmlađa žrtva imala je samo 2,5 godine, a najstarija 87. Ubijali su i stare i mlade i djecu. Nisu samo ubijali, nego su i masakrirali, što je najteži vid zločina. Selo je spaljeno do temelja. Djeca, žene i starci mučeni su i zvjerski ubijeni. Ne znam ni po čemu smo krivi, najvjerovatnije samo što smo Srbi, što je jedan bio čestiti i pošten narod koji se ovdje zbilja, vidite u ovim gudurama, strahovito borio za opstanak. Aleksandar i Pavle na pomen su došli s djedom, prislužili svijeću i pomolili se za pokoj duša nevino stradalih. Oni su dokaz da moramo njegovati kulturu sjećanja na sve srpske žrtve i buduće generacije učiti da pamte i nikad ne zaborave sve žrtve svoga naroda. Želimo da živimo slobodno. To košta. To košta ovi nevini žrtava. Ali na nama je da ih se sjećamo, da gajemo kulturu pamćenja, a to radimo na ovakav način kao što je danas ovdje. I zato se trebamo što češće okupljati i ne zaboraviti, prenositi na generacije koje dolaze iza nas i čuvati ono što smo stvorili, a to je Republika Srpska. Nažalost, ono što je poražavajuće je da 30 godina posle tog zvjerskog čina niko do dan današnjeg nije odgovarao i koristim svaku priliku i koristit ću je dokle god budem mogao da govorim da probamo da utičemo na tužilaštvo i sud Bosne i Hercegovine da i srpske žrtve moraju imati pravdu, da se prema srpskim žrtvama mora odnositi kao i prema ostalim u Bosni i Hercegovini, jer je to jedini pravi put ako želimo istinsko pomirenje, istinsku pravdu. Opštinske vlasti su asfaltirali put do Jošanice kako bi porodice mogle lakše da dolaze na mjesto stradanja najmilijih. Završena je i spomen crkva u kojoj će se molitvama i parastosom čuvati uspomene na nevino stradale žrtve, ali kako se vjernici nadaju i novim krštenjima i vjenčanjima, što će biti veliki korak za opstanak Srba na ovim prostorima.